Daniel ima pitanje vezano za gospodarstvo. Daniel, iznijet ću ti par konkretnih podataka. U ove 4 godine otvorili smo 3000 novih radnih mjesta. Imamo 25% veći BDP od ostatka Hrvatske i rekorderi smo po broju malih i srednjih poduzetnika u Republici Hrvatskoj. A ako govorimo o planovima, daću ti samo 3 konkretna plana koje ćemo realizirati. Mi ćemo 200 milijuna kuna uložiti u male i srednje poduzetništvo, otvoriti 1000 novih radnih mjesta i 700 pripravničkih.